Pozdrav svim čitateljima večernjeg lista iz Mannheima. Dragi naši navijači, bliži nam se najveća utakmica, borba za četvrtfinale Hrvatske i Brazila. Ova igra nam može donijeti puno toga, a izgubiti nemamo što. Hrvatska je među 8 najboljih momčad u svijetu i na to trebamo biti ponosni. Znamo se da je Brazil jako težak protivnik, ali ja vjerujem da je možemo pobijediti. Zato je moja prognoza za večeras 3-2 za Hrvatsku. Biće puno golova, ali nadam se da se mi idući put vidimo u polufinalu Dohe. Sretno vatreni i vaša Lena.